Nisam u večernjim satima, nisam bio, ali sam pratio na saborskom TV-u. Kako se čini, jesi li kolege pretjerali ili pružate potporu? Pa kao prvo moram reći da je nažalost već postalo pravilo, nažalost u Hrvatskom saboru, da imamo u kasnim večernjim satima vrlo bitne točke na dnevnom redu i ono što je još gore da imamo izvješća pojedinih povjerenstava, pojedinih državnih javnih ustanova za 3 godine, što je sramotno, što je sramota za vladajuće. Prošli tjedan smo raspravljali o radu Hrvatske radio televizije za 2019, 2020, 2021. godinu. Ovaj tjedan se raspravlja o radu povjerenstva za sukob interesa za 2019, 2020, 2021. godinu. A dajte, molim vas, mislim, to samo pokazuje da vladajući žele ovu demokraciju koja postoji u hrvatskom društvu svesti doslovce na mrtvo slovo na papiru, da se raspravlja o nekim temama koje su dogodile prije 3 godine i to u kasnim večernjim satima, kada naravno niti javnost to može bilo gdje pratiti, nego jedino preko društvenih mreža. I dajem apsolutno potporu kolegi Grmoji, jer taj kolega, jedan od rijetkih kolega, može nas ima 15-20 u Hrvatskom saboru, koji je konstantno ovdje i koji je od ujutro do navečer, pa nekad i 16 sati u tom saboru, za razliku od svih ovih ostalih koji će se samo danas objaviti na ovom glasovanju, pa ja ih 80% ni dan danas ne znam, niti znam kako se zovu ni kako se prezivaju. I to samo pokazuje odgovornost pojedinaca prema poslu i apsolutno mu dajem potporu, jer smatram da se ovo vladajući stvarno ovu demokraciju sveli na minimum minimuma. Jesu li to te europske vrijednosti na koje se stalno poziva premijer? Ne smatrate dakle da su pretjerali? Pa što se tiče kolege Bauka, mislim da se taj dio ipak pretjerao. Ja bih rekao da se taj dio pretjerao što se tiče kolege Bauka, a što se tiče kolege Grmoje, ja mislim da je on jednostavno takva osoba temperamenta i da stoji za svojih stavova uvijek i u svakom pogledu i da danas ne bi ni pričali o ovoj točci dnevnog reda da kolega Grmoja sinoć nije ostao tamo i borio se, znači, za pravdu i za istinu. Jer je ta točka bila kada? U 10 sati na večer. Zato danas i razgovaramo upravo o tome i šira javnost će nešto i saznati o samoj točci dnevnog reda. Hvala.